Ove se godine obilježava 160. obljetnica rođenja doktora Ante Trumbića, hrvatskog političara i pravnika, koji je Splićanima najpoznatiji kao gradonačelnik njihova grada s početka 20. stoljeća. Na organizaciji ove istaknute obljetnice surađivali su Muzej grada Splita i Društvo prijatelja kulturne baštine Split. 160. obljetnica rođenja Ante Trumbića, jednog od naših zasigurno najpoznatijih i najutjecajnijih gradonačelnika, koji nam je u baštinu Pajevo ostavio i obavezu da se sa ostavštinom brinemo upravo na ovaj način. Putem ovakvih suradnji, dakle kao što je ova suradnja sa Društvom prijatelja kulturne baštine, Muzej grada Splita upravo ostvaruje i svoju jednu od osnovnih misija. A to je briga ne samo za materijalnu baštinu, nego briga i za baštinu ovoga tipa, za ostavštinu ljudi koji su zapravo i cijeli svoj život posvetili očuvanju identiteta. Naše društvo obilježava obljetnice Ante Trubića da bi se ispravila jedna povijesna neistina, a to je da je on bio Jugoslaven, da se zalagao za tu državu. Važno je stoga da obilježavamo i lik i djelo ovoga političara i jednog od gradonačelnika grada Splita i evo već par godina radi se niz manifestacija, obilježava se svake godine na njegovu obljetnicu rođenja. Održana je svečana akademija u staroj gradskoj vijećnici koja je ovom događaju pristupila iz perspektive politike, ponajprije osvrnuvši se na Trumbićevu suradnju i prijateljstvo s istaknutim umjetnikom Ivanom Meštrovićem. Osvrnili smo se zapravo na ovo razdoblje zapravo kraja 19. i početka 20. stoljeća, na odnos ova dva poznata Dalmatinca, na njihovu političku suradnju zapravo za vrijeme Prvog svjetskog rata, dok su obodvojica bili članovi Jugoslavenskog odbora, te kasnije za vrijeme Kraljevine Jugoslavije za njihovu za političku suradnju i prijateljstvo, dok su obodva živjeli u Zagrebu. Povezuje ih ovaj prostor Dalmacija, povezuje ih zapravo promišljanje zapravo o rješenjima hrvatskog pitanja. No ni umjetnički pogled na ovu temu nije bio zanemaren jer je Trumbićev lik i djelo bio inspiracija brojnim umjetnicima. Imaću izlaganje vezano za prikaze, likovne prikaze Ante Trumbića. Ono što moram reći, da li je to sad zasluženo ili nezasluženo, Ante Trumbić je zapravo prikazan, predstavljen u manjem broju likovnih djela, ali ono što je važno naglasiti, sva ta likovna djela su napravili značajni hrvatski umjetnici. Najprije bih spomenula njegovog velikog prijatelja, o kojem će nešto više reći moj kolega Marijan Čipčić, a to je Ivan Meštrović, i tu jedan manje poznati splitski kipar Ivan Bulimbašić. Također imamo i jedan slikarski portret poznate hrvatske umjetnice Naste Rojc. A evo, spomenula bi i karikature začetnika, inače splitske škole karikature, Anđela Uvodića i Virgila Menegela Dinčića. Te na kraju imamo i zapravo spomen ploču akademika Kažimira Hraste. I dožupan Splitsko-dalmatinske županije Stipe Čogelja prisustvovao je događaju te je dao kratki osvrt na održanu svečanu akademiju. Mislim da je ovdje ključno doći o životnom dijelu Ante Trumbića i našeg Ivana Meštrovića, veliki velikana grada Splita, možemo reći naše Splitsko-dalmatinske županije kao tada i nije postala. Mislim da je bitno vrlo doći ovdje, naučiti iz njihova života, iz njihovih radova, iz onoga što su radili i primijeniti to i danas i napraviti sve za ovu našu zajednicu, za grad Split, za Splitsko-dalmatinsku županiju. Zaključujemo da je uistinu potrebno upoznati se s radom istaknutih osoba iz naše povijesti i nastaviti njihovim stopama kako bismo osigurali što bolju budućnost naše zajednice.